Koja je bila vaša najbolja odluka u životu u posljednjih nekoliko mjeseci? Jedna od najboljih odluka koja sam mogla donijeti posljednjih par mjeseci je bila baš ta da isprobam kanavik s kremu. Radim u uredu, već sam počela imati konstantne bolove u leđima, u vratu. Za mene je najbolja odluka bila isprobati kanavik s kremu. Nelagode u rukama i šakama su nestale i sada mogu uživati u svom hobiju bez ograničenja. Kao aktivnom sportašu, bolovi i upale su mi stalni pratioc, a kanavik s krema mi je pomogla u olakšavanju tih bolova, pogotovo nakon treninga. Koliko ste puta odgodili odlazak na zabavu ili druženje zbog bolova? Koliko često su bol i napetost u mišićima uzrok vašeg lošeg raspoloženja? Bol ne samo da ograničava fizičke aktivnosti, već ima i značajan utjecaj na mentalno zdravlje. Iako su bolovi čest problem, mnogi ne dobivaju adekvatnu pomoć ili se oslanjaju na kratkoročna rješenja, poput prekomjerne upotrebe analgetika. Zato je neophodno naglasiti važnost pravilnog i učinkovitog načina ublažavanja bolova. Kanavix, krema na bazi konoplje, pruža prirodno i učinkovito rješenje za ublažavanje nelagoda, bez nuspojava i s dugotrajnim rezultatima, pomaže vam da ponovno uživate u svakodnevnim aktivnostima. Isprobajte Kanavix kremu i osjetite razliku. Cvjećarstvo je oduvijek bio moj hobi i zaista uživam u tome. Kada sam u početku počela osjećati tegobe i bolove u rukama i šakama, međutim s vremenom se bol pogoršala i do te mjere da nisam mogla saviti ruke u šakama i stvari bi mi ispadale iz ruku. Nakon napornog radnog dana noću bi imala grčeve i trnce, za mene je to bilo očajno. Pokazat ćemo vam potpuno prirodno rješenje u obliku kozmetičkog proizvoda s uljem sjemenki konoplje. Predstavljamo vam Kanavix, kremu za njegu kože koja pruža olakšanje od upala, oteklina i ukočenosti, tako da se ponovno možete bezbrižno kretati, hodati i trčati. Uvijek sam se trudila živjeti aktivno. Obožavam pripravke koje su napravljeni u prirodi i iz prirode i tako sam rješavala gotovo sve svoje manje zdravstvene probleme. Međutim, u jednom trenutku noge su mi počele strahovito oticati. Bila je to jedna bol, oticanje, nešto totalno novo za mene i strahovito me je smetalo. Onda sam pokušala promijeniti neke anatomske cipele, dizala sam noge u zrak, pila razne čajeve, koristila neke kreme, međutim, sve su to bile neke kratkotrajne, onako, kratkotrajni boljitki, a dugoročno ništa mi nije pomagalo. Ljeti mi je bilo najgore. Tada su mi noge najviše oticale i koža mi je peckala, zatezala, jednostavno bilo je grozno. Obzirom da se trudim ostati u formi i stalno pomičem svoje granice, ali upale mišića su konstantne i česte. Zapravo mi najviše muči bol u koljenu. Radim u uredu već par godina i počela sam osjećati posljedice sjedilačkog posla svakoga dana. More je moja najveća ljubav. Kao penzioneru koji uživa u ribarenju, bolovi u šakama, zglobovima i u mojim križima predstavljaju mi ozbiljnu prepleku u bavljenju mojom omiljenom aktivnošću. Držanje štapa mi je predstavljalo veliki napor jer sam imao velike grčeve u križima, zglobovima i kočili su mi se prsti. Zbog tih problema ja sam morao skratiti vrijeme koje provodim u prirodi i to mi nije bilo nimalo drago. Tražio sam način da nekako ublažim bolove i da ponovno uživam u ribolovu. Napokon možete olakšati tegobe i napetost uz Kanavix kremu. Kanavix krema može se nanijeti izravno na područja tijela gdje osjećate nelagodu, nakon čega će vam pružiti trenutačno olakšanje. Bez obzira osjećate li nelagodu u vratu, ramenima, leđima, struku, laktovima, rukama, kukovima, koljenima, listovima ili stopalima, Kanavix je rješenje za vas. Mažem se Kanavix kremom kada god osjetim potrebu. Kad mažem noge, kad gležnjeve, kad listove, a po potrebi mažem i ramena, mažem ruke. U svakom slučaju, nakon Kanavix krema osjećam jedno veliko, veliko olakšanje. Osjetite olakšanje u mišićima, umornim nogama i zglobovima uz pomoć Kanavix kreme. Živjeti sa boli najgore što nas može zadesiti. Bolovi u nogama, rukama, leđima, zglobovima koji nas koče u redovnim aktivnostima i radostima života. Danas ćemo vas u našoj emisiji upoznati sa prirodnim rješenjem koje pruža olakšanje i njegu. Riječ je o Kanavix kremi. Kanavix spaja ekstrakt ulja sjemenki konoplje o kojem priča cijeli svijet sa korijenom vražje kandže.
to je nevjerojatno brzo djelujuća, brzo upijajuća formula koja može umanjiti upalu i pomaže olakšati tegobe u mišićima i zglobovima. Ovo je Marina, već duže osjeća bolove u zglobovima i već je odustala od traženja kreme koja bi zaista mogla pomoći. Došlo je do toga da su bolovi bili stalno prisutni i nisam znala da ću moći obavljati svoje svakodnevne aktivnosti. Bila sam zabrinuta jer na poslu bi mi stvari ispadale iz ruku i jako mi su me prsti boljeli. Sve dok nije čula za Kanavix, formula s ugodnim mirisom mente aktivira se u dodiru s kožom, njeguje i pruža trenutačno olakšanje od nelagoda u nekoliko minuta. Nisam znala kako da si pomognem. Čula sam bezbroj savjeta i isprobala sam sve i svašta. Ne mogu reći da mi ništa nije pomoglo, no ništa mi nije olakšalo moje tegobe u tolikoj mjeri da mi zaista pomogne. Na Kanavix sam naišla sasvim slučajno. Odlučila sam ga isprobati. Koristim ga već neko vrijeme i zbilja mi je krema odlična. Bolest kao što je moja doista je neizlječiva. Puno čimbenika utječe na moje stanje, no Kanavix je moj spas. Nelagode u rukama i šakama su popustile. Nanosim krem svaku večer prije spavanja, već nakon par noći osjećala sam veliko olakšanje. Sada mogu svakodnevno obavljati sve aktivnosti bez bolova. Čim osjetim da bi se nelagoda mogla vratiti, namažem ruke Kanavix kremom i Kanavix je moj spas. Jednu kremu držim na nošnom ormariću, a druga mi je na poslu. I jako mala količina je dovoljna za veliko olakšanje. Prestanite živjeti sa nelagodama koje vas svakodnevno ograničavaju. Kanavix je ključ za oslobađanje od nelagoda koje ograničavaju vaš život. Njegova jedinstvena formula pruža stvarno olakšanje i omogućava ponovno uživanje u svakodnevnim aktivnostima. Nazovite odmah broj na ekranu ili posjetite našu web stranicu kako biste nabavili vlastiti Kanavix po ekskluzivnoj, nevjerojatnoj cijeni. Ova krema sadrži formulu sa mirisom mente, te samim nanošenjem osjetit ćete prekrasnu svježinu koja vam daje onaj osjećaj trenutnog olakšanja. A usput možete se i masirati, to je zapravo stvarno nevjerojatno. Miris, tekstura, lakoća, praktičnost, sve to možete držati u torbici, pa čak i u kozmetičkoj torbici. Nemojte više čekati, jednostavno nazovite broj na ekranu ili posjetite našu web stranicu i naručite Kanavix po ovoj doista nevjerojatnoj ponudi. Danas postoji potpuno prirodno rješenje u obliku kozmetičkog proizvoda s uljem sjemenki konoplje i korijenom vražje kandže. Predstavljamo vam Kanavix, kremu za njegu kože koja pruža olakšanje od upala, oteklina i ukočenosti, tako da se ponovno možete bezbrižno kretati, hodati i trčati. Ova krema pomaže zaista brzo. Ponovno se mogu kretati i uživati u svemu onome što volim. Kanavix krema je vaš tajni saveznik protiv tegoba. Jednostavno ju nanesite izravno na dijelove tijela gdje osjećate nelagodu i osjetite trenutačno olakšanje. Bez obzira je li riječ o vratu, ramenima, leđima, struku, laktovima, rukama, kukovima, koljenima, listovima ili stopalima, Kanavix je tu da vam pruži potpuno olakšanje. Ne dopustite da vas nelagode ograniče u svakodnevnim aktivnostima. Isprobajte Kanavix i oslobodite se nelagode. Kanavix krema me stvarno spasila. Mogu je potrebiti u bilo kojem trenutku kad mi je potrebno olakšanje. Mogu je staviti na kukove, noge, koljena, ruke, šake, zglobove. Stvarno je opuštajuća. Naručite Kanavix kremu s uljem sjemenki konoplje i korijenom vražje kandže. Odmah, po nevjerojatnoj cijeni koju vidite na ekranu. Formula s mirisom mente koja hladi aktivira se jednostavnim kontaktom kroz vašu kožu te pruža trenutačno olakšanje dok vam također daje osjećaj trenutne svježine. Lako se nanosi i uvijek je mogu imati kod sebe. Recite zbogom nelagodi u mišićima, umornim nogama i dosadnim upalama u zglobovima. Isprobajte Kanavix za trenutno olakšanje. Ne čekajte ni trenutka. Nazovite odmah. Ako osjećate nelagodu u rukama i šakama, pronađete proizvod koji će vam pružiti trenutačno olakšanje, čemu više razmišljati. Kada vas obitelji posao čekaju za novu akciju, a vi imate tako brzo jednostavno rješenje u kremi, pa zašto bi se uopće oklijevali? Kako bol utječe na vaš život? Pogledajmo sljedeći primjer. Sigurno poznajemo nekoga koji se susreće sa stalnim sportskim ozljedama, kao i naš sljedeći sugovornik. Ovo je Sergej, aktivno trči i suočava se s čestim upalama mišića i bolovima u zglobovima. Neko kratko vrijeme sam koristio tablete za olakšavanje bolova. Htio sam pronaći jednostavnije i prirodnije rješenje. Prijatelj mi je preporučio Kanavix kremu i poklonio mi jedan primjerak.
već sam i zaboravio da ju imam, a onda sam se sjetio i počeo je koristiti i moje upale su se smanjile. Upoznajte Cannabix, formula koja kombinira ekstrakt ulja sjemenki konoplje, korijen vražje kanđe i povećanu koncentraciju aktivnih sastojaka koji sinergijski djeluju i pomažu pružiti osjećaj svježine i olakšanja. A uz komponentu mente, aktivira se jednostavnim dodirom s kožom, njeguje hlad i pruža trenutačnu svježinu u nekoliko minuta. Rijetko kada kupujem gotove kreme, više volim raditi svoje vlastite neke pripravke. Međutim, Cannabix krema je izuzetak. Moji unuci pokazali su mi kako pretraživati na internetu i dolaziti do podataka koji me zanimaju. Čitala sam da je ulje sjemenke konoplje jako, jako dobro za zdravlje i da pomaže oko cirkulacije, opuštanja, djeluje protuupalno. Tada sam dalje tražila koji proizvodi sadrže taj sastojak i pronašla sam kremu Cannabix. Tada sam pročitala još koje sastojke sadrži ta krema i jednostavno sam se oduševila. Smatrala sam da je ta krema stvarno super. A najbolje je to što ne morate čekati tjednima ili čak danima, jer formula slična gelu djeluje u roku nekoliko minuta, pružajući trenutačno olakšanje od nelagode i upale. Vidjeti ovakve slučajeve vrlo je korisno, jer Cannabix doista pomaže pružiti olakšanje u nekoliko minuta. Ne govorimo o danima, ne govorimo o mjesecima, govorimo o minutama. Primjenom Cannabixa već prvog dana počinjete osjećati olakšanje. Svjedočanstva svih ovih ljudi govore nam o brzom djelovanju i lakoći nanošenja Cannabix kreme. Ovo je Leonora. Budući da radi uredski posao, ni njoj nisu strani svakodnevni bolovi i ukočenost. Moje često hodanje u petama, sjedenje u neispravnom položaju po 7 ili 8 ili više sati su se naplatili. Moje vrat i leđa su bile ukočeni, tvrdi su kao kamen. Toliko puta bi me znala zaboliti, znala se desiti da i zaplaćam od boli. Postalo je još gore, situacija se pogoršala kada su krenuli bolovi u leđima. Nisam mogla pronaći niti jednu stolicu koju bih mogla izdržati cijeli dan. Kao i mnogi drugi ljudi koji žive s bolovima, isprobala je sve vrste proizvoda i tretmana bez rezultata. Kolegica koja je imala slične tegobe kao ja, preporučila mi je da isprobam Cannabix kremu. Bila sam jako skeptična. Kroz nekih 20 minuta osjetila olakšanje, da je nelagoda nestala. Toliko ugodno hladi i opušta i čak mi se sviđa i miris mentola. Cannabix je savršeno rješenje gdje god se nalazi. Kada bismo vas pitali što najviše šteti kvaliteti vašeg života, odgovor bi sigurno bio bolovi. Danas, jedna od pet osoba svakodnevno živi s akutnom boli, koja ne samo da ograničava fizičke aktivnosti, već ima i dubok utjecaj na mentalno zdravlje. Iako su bolovi čest problem, mnogi ne dobivaju adekvatnu pomoć ili se oslanjaju na kratkoročna rješenja poput prekomjerne upotrebe analgetika. Stoga je važno naglasiti važnost pravilnog i učinkovitog načina ublažavanja bolova. Pokazat ćemo vam potpuno prirodno rješenje u obliku kozmetičkog proizvoda s uljem sjemenki konoplje. Predstavljamo vam Cannabix, kremu za njegu kože koja pruža olakšanje od upala, oteklina i ukočenosti, tako da se ponovno možete bezbrižno kretati, hodati i trčati. Jako se brzo umasira i nelagoda nestaje. Cannabix krema je vaš tajni saveznik protiv tegoba. Jednostavno ju nanesite izravno na dijelove tijela gdje osjećate nelagodu i osjetite trenutačno olakšanje. Bez obzira je li riječ o vratu, ramenima, leđima, struku, laktovima, rukama, kukovima, koljenima, listovima ili stopalima, Cannabix je tu da vam pruži potrebno olakšanje. Ne dopustite da vas nelagode ograniče u svakodnevnim aktivnostima. Isprobajte Cannabix i oslobodite se nelagode. Kada osjetim napetost u ramenima i vratu, također se namažem Cannabixom, a suprugu posudim kad ga boli koljeno. Možda smiješno zvuči, ali Cannabix mi je povratio moj stari život. Napokon mogu planirati izlete, događanja, druženja, što sam se prije ustručavala jer mi je, nikad nisam znala što donosi sutra. Ako osjećate bolove u zglobovima, rukama i mišićima, nabavite ju što prije. Naručite Cannabix kremu s uljem sjemenki konoplje i korijenom vražje kanđe. Odmah! Po nevjerojatnoj cijeni koju vidite na ekranu, formula s mirisom mente koja hladi aktivira se jednostavnim kontaktom kroz vašu kožu te pruža trenutačno olakšanje dok vam također daje osjećaj trenutne svježine. Isprobao sam razne metode ublažavanja nelagoda, ali ništa mi nije dalo trajne rezultate. Preporučio bih je svakom ko se suočava sa istim ili sličnim problemima. Recite zbogom nelagodi u mišićima, umornim nogama i dosadnim upalama u zglobovima uz pomoć Cannabixa. Što čekate? Nazovite
Pozovite odmah ili naručite Kanavix kremu putem interneta po nevjerojatnoj cijeni prikazanoj na ekranu.